Pripadnici Gorske službe spašavanja Novi Grad Sarajevo, koji su jučer iz glavnog BH grada krenuli u Tursku, stigli su u Hataj, gdje učestvuju u akcijama spašavanja unesrećenih iz zemljotresa. Snimke jedne od akcija spašavanja na svom Facebook profilu podijelio i načelnik općine Novi Grad Sarajevo, Semir Efendić, uz opis da su sinoć stigli, a već jutros izvukli preživjele osobe iz ruševina. Hrabri i požrtvovani momci iz Sarajeva spasili su 70-godišnjeg muškarca koji je ispod ruševina bio 80 sati. U Hataju je i naš Avdo Avdić. Avdo, da li se čujemo? Ja se nadam da se čujemo. Evo iz prve ruke, kakva je trenutna situacija u mjestu koje je među onima koji su najviše stradali? Ne može se to opisati u neki minut i pol do dva koliko bi trebalo trajati ovo javljanje. Ovo svjetlo koje vidite gore iza je srušena zgrada koju trenutno pokušavaju da te ruševine razrove i da izvuku dvije osobe za koje su postavljene da su žive. U ovom trenutku, znači, upravo kreću pripadnici Federalne uprave civilne zaštite prema tom mjestu i oni će pokušati sa svom tragačem i sa još nekim ekspertima iz Gorske službe spašavanja iz kantona Sarajevo da izvuku ove dvije osobe za koje se sumnja, u stvari za koje se pretpostavlja da su žive u ovom trenutku, jer je možda prije nekih sat i pol s njima ostvaren kontakt. Novih informacija o tom nema. Međutim, ja mogu da opišem šta sam vidio zapravo kako sam sretio danas nekad po podnevnim časovima u Hataj. Znači, došli smo helikopterom nakon nekih 30 sati od našeg početka putovanja iz Sarajeva. Nekih 30 sati nam je trebalo da stignemo u Hataj. Došli smo, kažem, prvo avionom do Adrane, onda smo u Adrani prespavali na aerodromu. Tu su hiljade spasilaca iz cijelog svijeta, od Tajvana, Južne Amerike, Južne Afrike. Vidjeli smo vojnike iz Čilea, Koreja. Znači, svi su došli tu da pomognu građanima Turske koji su nastradali nakon stvari koji su nastradali tokom ovog potresa. I kada dođete u Hataj, vidite apokaliptične scene. Nema hitne pomoći, helikopteri konstantno na ovom mjestu ovdje. I tu je prva operacija pripadnika Federalne uprave civilne zaštite i Gorske službe spašavanja. Dakle, ove grupe koja je danas došla u Hataj, ja se nadam da ću uspjeti da izvuku ove dvije osobe za koje se pretpostavlja da su žive. Iz Sirije stižu poruke da su prepušteni sami sebi, da pomoć gotovo i ne dolazi. Kakvo je stanje s druge strane granice? Ja sam danas tek došao na ovaj dio Turske gdje je najviše pogođen, znači dio Turske koji je najviše pogođen ovim snažnim zemljotresom. U Siriju će tek, danas smo mogli vidjeti u medijima, tek će biti upućena pomoć u narednim danima. Ali to je prije svega posljedica toga što niko ne kontroliše taj sjeverni dio Sirije gdje je bila ta, gdje se desio taj zemljotres. Dakle, niko zapravo ne kontroliše. Imate dio Sirije koji kontroliše Turska, koji kontroliše ove snage koje su opozicija vlastima u Damasku. I imate dio također koji je pod kontrolom vlasti Damaska, gospodina Alasana. Dakle, ne možete uopće da sad uspostavite kontakt sa vlastima kojima bi se trebali putu pomoć i zato to je jedan od razloga zbog kojih u ovom trenutku kasnije upućivanje pomoći prema narodu Sirije. Ali definitivno pomoć prema Turci putujući iz Istanbula prema Adani, a poslije toga i prema Hataju. Avdo, čuvajte se i svakako bit ćemo u kontaktu ovih dana. Hvala što si bio gost. Hvala vama.